Audio knjiga Veličanstveno, priča o ljubavi, suosjećanju i realnosti. Poglavlje 8, koncert krošnji, drugi dio. To je ujedno bio i dan kvartalnog sastanka u korporaciji. Aničini izvještaji važan su dio priprema za sastanak. Danas je bila neobično smirena i njene su se misli često vraćale u šumi. I kad god je imala priliku, pričala je kolegama o svom iskustvu. Anica je bila i rastužena zbog mnogo smeća koje je njihova korporacija baca u korito jezera. Vjerovala je da je to neetički i neprihvatljivo. Čak se i požalila voditelju svog odjela, Jasenu, koji je toga bio svjestan, ali je rekao: nažalost, ja ne mogu učiniti ništa. Ali izvršni direktor može, pomislila je. Anica je bila duboko inspirirana i transformirana iskustvom u šumi. Željela je učiniti nešto da pomogne, ali još nije znala kako ni što točno učiniti. Svaka 3 mjeseca najveća korporacija u kraljevstvu predstavljala je poslovne rezultate. Sastanku su uvijek prisustvovali svi menadžeri, novinari, mnogi uvaženi gosti, čak i kralj i naravno izvršni direktor koji bi održao govor. Danas su na sastanak došli i posebni gosti iz Ujedinjenih naroda koji su kraljevstvo posjetili u okviru globalnog programa poticanja kulturnog, ekonomskog i društvenog razvoja. Financijski rezultati i dalje su bili slični onima od prije 3 mjeseca. I dalje je postojalo mnogo pritužbi zaposlenih. Susret je počeo predstavljanjem financijskih trendova, prodajnih rezultata, budućih razvojnih planova i onda je izvršni direktor održao govor. Tijekom posljednja 3 mjeseca uveli smo i nastavljamo uvoditi mnoge nove procedure kako bismo poboljšali tehnološke procese u našoj kompaniji. Svi efekti i koristi od tog značajnog posla još nisu vidljivi. Prodaja i prihodi stabilizirali su se, zbog čega smo u posljednja 3 mjeseca mogli očuvati sva radna mjesta uz redovita primanja. Mnogi od nas zaposleni su u kompaniji dugo godina. Za većinu nas, naš posao oblikuje naš život i živote naših obitelji. Moja je namjera da svaki zaposlenik koji je predan, iskren i vrijedan priušti pristojan dom sebi i svojoj obitelji. Zbog toga je naš plan početi izgradnjom stanova za naše zaposlenike. Želimo osigurati najbolju skrb za vašu djecu, izvrsne mogućnosti školovanja, kako bi oni postigli još veće uspjehe u životu. Isto tako, svima želimo pružiti najbolju zdravstvenu skrb. Sve to moja je vizija za svakoga od vas. I postaće moguća budemo li radili za našu korporaciju, dajući najbolje od sebe, dajući znanja, sposobnosti i vrijeme. A korporacija će na najbolji način podržati vašu obitelj i vas. Na taj će način naša budućnost, kao i budućnost naše korporacije, biti sigurna. Sve to možemo učiniti kada jasno razumijemo kratkoročne i dugoročne koristi od svoga rada. Svjestan sam da nećemo napredovati sve dok ne uskladimo vašu osobnu korist i smjer razvoja korporacije. Nadalje, smjer razvoja korporacije mora pomagati kraljevstvu i svim njegovim stanovnicima. To je jedini način održivog rasta i razvoja. Vođeni tim mislima gradimo model koji želimo podijeliti i sa svima koji to žele. Ivan je bio inspiriran i u jednom je dahu nastavio model koji želimo podijeliti i s drugim zemljama, te time dati svoj doprinos dobrobiti svih zemalja u svijetu. Tijekom iduća 3 mjeseca nastavit ćemo s uvođenjem novih procedura i tehnologije, a želimo postati i otvoreniji prema vama, te vas pozivamo da nam se obratite s prijedlozima o tome kako napredak i rast korporacije učiniti boljima za sve. Zaključio je Ivan. Anica je bila jako iznenađena Ivanovim govorom, koji nije bio pun bezličnih brojki, fraza, prijetnji i naredbi. Govor je bio topao, ljudski. Njezine kolegice i kolege pogledavali su se s izrazima iznenađenja i blagim osmjesima. Izgledalo je da su svi nekako zadovoljniji, baš kao da su popili šalicu toplog, smirujućeg čaja. Novinari su očekivali direktniji govor, koji će ukazivati na razloge stagnacije korporacije i ponuditi mjerljive projekcije budućih aktivnosti. Svi su bili pomalo zbunjeni, ali nitko nije postavljao pitanja. Kralj je izgledao zadovoljan s onim što je čuo, baš kao i uvaženi gosti iz UN-a. U jednom trenutku predstavnik UN-a, gospodin Karlov, ustao je i počeo pljeskati. Pljesak se spontano proširio cijelom dvoranom. Kvartalni susret bio je uspjeh. U korporaciji se ništa nije promijenilo. Zaposlenici još uvijek nisu dobili povišicu niti bonuse, ali razina nezadovoljstva drastično je smanjena zahvaljujući govoru izvršnog direktora. Većinu izvještaja koju je Anica pripremala, Ivan nije koristio za izlaganje. Anicu to nije zabrinjavalo. Umjesto toga bila je toliko sretna da je svoju kolegicu Eleonoru pozvala na ručak. U gradu su dani postajali sve hladniji. Isto je bilo i u šumi. Sunce je zalazilo sve ranije, što je značilo kraći radni dan za fazana, zeca, majmuna, slona i sve ostale životinje koje su čistile jezero.
Nije bilo lako, ali ustrajali su koliko su mogli. Što je količina smeća u jezeru postajala manja, to je više rastao kup otpada u kamenolomu i na rubovima jezera. Fazan je gledao korito jezera i sve životinje. Bio je jako iznenađen, jer nije očekivao tako brojnu podršku u tim dragocjenim aktivnostima. I dok je mislio o tome, osjetio je pahuljicu na obrazu. Bio je to nagovještaj dolaska zime. Pahuljica se stopila i s kavom koju je Anica upravo pila na balkonu. Vratila se s ručka s kolegicom Eleonorom, koji je bio neočekivano ugodan. Nije to još bio pravi snijeg, samo pokoja jedva primjetna pahuljica. Tu i tamo. Bio je to vedar i sunčan dan. Posljednjih dana u Aničinom se životu dogodilo mnogo lijepih iskustava. Davor je bio sretan i zdrav, posjetili su šumu. Prvi put u 15 godina bila je na ručku s kolegicom Eleonorom. Povrh toga bila je jako zadovoljna razmišljanjem i govorom izvršnog direktora. I njezin se muž za 10 dana vraća kući, nakon izbivanja od 3 mjeseca zbog poslovnih obaveza. Imala je mnogo razloga za opuštenost i radost. I tada, poput bljeska munje, sveobuhvatna velika slika nove mogućnosti jasno se pojavila u Aničinu umu. Bio je to samo dijelić sekunde, ali djelovao je toliko snažno da je odmah otrčala prema uredu izvršnog direktora. Ovo je kraj drugog dijela poglavlja 8. Koncert krošnji. U idućem videu slijedi treći dio poglavlja 8. Koncert krošnji.